Dobar dan, lijepo vas pozdravljam iz radionice Vjeronauk s temom kako su uspjeli mi smo sam u novosti života. Imali smo danas Grnavinu, Kuču, Nedine, ali evo na kraju smo došli zapravo do lijepog vremena, ovo došli smo do sunca. Zato će se ovdje grupa, skupina iz radionice Vjeronauk predstaviti. Rezultate našeg rada ja ću uvijek na temu sljedeći. Čovjek pre svaki od nas može dobiti različite informacije, nešto naučiti i steći određene znanje, ne vezano sada samo u temi koju smo mi izradili. Ova tema nam je dala veliko znanje i drugačije vidike. Mi smo mi do sada u svojim školama, a zatim vam je vjerojatno puno toga naučili u Isusu. Veliko dobro. Dajte mladima tehniku, a uzmite im noga, uvijte tehniku u vašu sebe. Dajte mladima znanost, a uzmite im noga, koristit će znanost u vašu sebe. Dajte mladima novac, a uzmite im noga, izdat će vas za novac u vašu sebe. Dajte mladima zemlju, a uzmite im nebo, potirat će upakao vašu sebe. Oduzmite mladima sve, ali im dajte noga, danas ste im sve im izdati će vam život, očuvanje i ljubav. Pretvorit će krvom u zemlju i povadit će to treba. Sve što bi mladima odgraći, tvrde je neki u kojoj pričnom svijetu. Sanjamo crkvu. Sanjamo crkvu zajedno što je jedno. Crkva ne bi trebala biti samo u stanu. Ona bi trebala biti zajedno za svih ljudi koji vjeruju u Isusa Hrista. Ona bi trebala biti odraz Krista i vjerovati. Sumnjamo nju u crkvi koja je blizu ljudima. Voljela bi da u crkvi vladara stranu i briga za druge. Pri dolasku u crkvu trebao bi zaboraviti probleme. Svi bi trebali biti prijatelji i obitelj. Želim da crkva bude dom svima, jakima i slavama, da se drugima ne prihvaća i odlače. Sanjam u crkvu koja ne bira ljude, nego sve prima.